Žao mi je što je došlo do ove, situacije. Ostali smo bez jednog važnog igrača za Ligu nacija i to mi je zaista žao. Nažalost, jedan izoliran incident koji je trajao minutu, možda čak maksimum dvije minute, do toga svega doveo. Mi smo kod glasnogovornika osudili svako vrijeđanje, suđenje ja, igrača hrvatske reprezentacije i to sam puno puta rekao, to mi nismo zavrijedili i to je svaku osudu. Ja sam zgovarao s Markom nakon toga, njega je to pogodilo, ja ga razumijem u potpunosti i ja sam pokušao njega odgovoriti od njegove odluke da napusti reprezentaciju. Nažalost nisam uspio i to mi je žao. Ja njega razumijem i ja sam ga podržao kao što sam podržao i sve igrače u nekim njihovim prijašnjim odlukama. Ovo što se dešava nakon toga je jedna velika igra. Opet se hoće stvari vratiti na početak, kao što je bilo prije 6-7 godina. Ja se u to neću uvući kao izbornik, neće mi daći vas reputacije. Za nas je ta priča gotova, ali vi znate moj stav da je Hrvatska za svih nas i za Hrvatsku moraš prije toga srediti.